Danas na 30. obljetnicu formiranja Hrvatske vojske zadovoljstvo mi je biti danas ovdje i dati počast prije svega svim hrvatskim braniteljima, svim policajcima, svim hrvatskim vojnicima koji su dali živote za slobodu Hrvatske. 30. obljetnica Hrvatske vojske prigoda je da se prisjetimo tog jedinstvenog razdoblja hrvatske povijesti u kojoj smo imali vodstvo i vizionarstvo prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana, jedinstvo hrvatskog naroda i hrabrost hrvatskih branitelja, policajaca i vojnika. Upravo ta sinergija donijela je Hrvatskoj slobodu. Donijela je ponos, donijela je državu. Na nama je da njegujemo svu tu slobodu i sva ta postignuća koja su ostvarena u proteklih 30 godina, a zasigurno jedna od najvažnijih zadaća je jačanje hrvatske vojske, hrvatske obrane, njena modernizacija, ulaganja, poštovanje hrvatskog vojnika,